Na sahrani su se pojavili mnogi Ivanovi prijatelji i kolege. Sahrana bivšeg ministra kulture i dugogodišnjeg direktora Beogradske filharmonije Ivana Tasovca održala se od četrnaest času i zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Na sahrani su se pojavili mnogi Ivanovi prijatelji i kolege, a njegov sin sve vreme grca u suzami i plakao, dok se grlio sa svojim najmilijima, između ostalog i bivša supruga koja se nije odvajala od sina. Na sahranu stigo je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Tasovac je bio direktor Beogradske filharmonije od 23. marta 2001. do 2013. godine. Početkom 2014. na konkursu za novog direktora je jednoglasno izabran kao najbolji kandidat za ovu poziciju. Vučić nije mogao da zadrži emocije pa je zajecao. Predsjednik Srbije plakao kao malo dete za u smrti Tasovca u jednom trenutku kada su svi to primijetili i pokušali da sakrije suze, ali bezuspješno.